svoj narod, da vam ljubi. Stožerni narednik Nedjeljko Antonić. Danas, pogotovo danas, uvijek u povijesti, ali pogotovo danas, prevagu nosi onaj koji ima više i zna više. Uvijek je tako bilo, danas više nego ikada u povijesti. Mi smo mala zemlja, većina polaznika ovdje su bili hrvatski ljudi, hrvatski građani i valja ponoviti, bar i ja smatram da valja ponoviti još jednu stvar koju nikada ne smijem uzimati zdravo za gotovo. Jer nisu same po sebi date, teško ih se stječe i lako ih se gubi. Hrvatska vojska prije svega, onda opet prije svega, služi i ima ustavnu i svaku drugu misiju. Da brani hrvatsku državu, da brani hrvatski teritorij i teritorijalnu cjelovitost, jer to ulaskom u Schengen ne prestaje i ne nestaje. Hrvatske granice su tu, kao i slovenske, kosovske, srbijanske. Za hrvatske granice su vaši prethodnici, hrvatski vojnici, u uvjetima međunarodne izolacije i embarga na oružje, branili Hrvatsku i oslobodili je. Te granice su za nas, kao i za svaku državu, za nas možda još posebnije. Drugo su hrvatski ljudi, stanovnici koji čine tu državu, koja bez njih nema smisla. To su svi koji žive u našoj državi. I treća komponenta je demokratski, naglašavam demokratski, izabrana državna vlast. Sve ono što predstavlja državnu vlast i demokracija kao sustav najzahtjevniji, delikatan, teško se stječe, a gubi u treptaju oka, nestaje, a da nisi svjesen da je nestao.